Pozdrav svima i dobrodošli u prvih 11. U prošlom videu bavili se momčadskim rekordima tokom europskih nogometnih prvenstava, a u današnjem videu spomenut ćemo individualne rekorde tokom europskih nogometnih prvenstva, onima koji su postavljeni i koji mogu biti srušeni već na ovom europskom prvenstvu. Zato bacite like, pretplatite se na kanal i krećemo. Ukoliko niste zagriženi navijač Borussia Mönchengladbach, možda vam ime Rainer Bonhof neće biti poznato, međutim riječ je o igraču koji je igrao čak 3 finala europskog nogometnog prvenstva 1972., 76. i 80. godine. 1972. godine u finalu imao svega 20 godina, a 76. bio i najbolji asistent turnira. 1984. godine nije igrao jer se ranije umirovio radi ozljede, a Njemačka je tada ispala u skupine kao što su 3 puta igrali finale Eura, možda baš zato što njega nije bilo u ekipi. Najbolji strelac u povijesti europskih prvenstva je Cristiano Ronaldo, koji je na 5 dosadašnjih turnira čak 14 puta bio strijelac. 2 put 2004, 1 put 2008, 3 put 2012, 3 put 2016 i čak 5 puta 2021. godine. Dakle, kako ide godine, Cristiano sve više i više zabija. Iza njega slijedi Michel Platini koji je zabio čak 9 pogodaka, te Alan Shearer sa 7 pogodaka, a 7 pogodaka ima Antoine Griezmann koji je trenutno najbliži aktivni pratitelj Cristiana Ronalda da bude najbolji strijelac u povijesti europskih prvenstava. A kada smo već spomenuli Platinija i njegovih 9 pogodaka, on je sve te pogodke zabio na samo jednom turniru, to je bilo 1984. godine kada je Francuska i osvojila turnir. Dakle, najviše golova na jednom turniru ima Platini. Također, Platini drži rekord i sa najviše hat-trickova na europskim prvenstvima, što iznosi 2, oba dva je zabio te 1984. godine. I najbrži hat-trick drži u povijesti europskih prvenstva kojega je zabio te 1984. protiv Jugoslavije koja je tada igrala jedan užasan turnir. U svemu, Francuska se čak nije natjecala na natjecanju niti 80. niti 88. Dakle, tu su između se malo ubacili na europsko prvenstvo i osvojili ga. Platini je možda sad čak mogao biti najbolji strijelac u povijesti da se Francuska plasirala barem na jedno od ta 3 koja se događala u 80. godinama. A najbolji asistent u povijesti europskih prvenstva je Karel Poborski koji je na 3 turnira između 1996. i 2004. godine obilježio 8 asistencija. Slijedi ga naravno Cristiano Ronaldo sa 7, da trenutno najbolji pratitelji dvoje je Kevin De Bruyne koji ima 4 asistencije u povijesti europskih prvenstava i sada će se možda potući sa Cristiano Ronaldo da pobije ovaj rekord na ovom europskom prvenstvu. Cristiano Ronaldo je također igrač koji ima i najviše odigranih prvenstava, ovo će mu biti 600 koje je igrao u nizu, do sada je nastupao na 5 prvenstava, a 5 ima također Iker Casillas koji je nastupao između 2000. i 2016. Međutim, Casillas na prvomu i zadnjemu turniru nije obilježio niti minute za Španjolsku. Najmlađi igrač u povijesti europskih prvenstva je Kacper Kozlovski koji je imao 17 godina i 246 dana kada je igrao za Poljsku protiv Španjolske 2021. godine. Bila je riječ jednom vrlo talentiranom veznom igraču koji je prošao iz poljskog pogona u Brighton za čak 11 milijuna eura, međutim mu se nije snašao naravno u engleskoj lizi pa sada igra na posudbi u Vitesse koji je propao, baš doslovno propao, ispali su drugu lizu i oduzeti su bodovi, baš užasna sezona za jedan Vitesse koji je donedavno bio Chelsea Fielja i igrao u konstantno europskim natjecanjima. Uglavnom Kozlovski se još bori za svoj put da bude zvijezda u Poljskoj. Međutim, njegov rekord bi mogao vrlo lako, odnosno vjerojatno će ga oboriti Lamine Yamal, naravno, koji je gotovo prvo tima Španjolske u trenutku i nevjerojatno koliko taj momak igra sa svega 16 godina. On će na prvom nastupu na europskom prvenstvu imati 16 godina i 327 dana, čime će postati najmlađi igrač koji je zaigrao u povijesti natjecanja, a možda i najmlađi strijelac u povijesti europskog prvenstva, što bi vrlo lako bilo moguće s obzirom malo igra brutalan nogomet, znači nešto nevjerojatno sa svojim godinama na ovakvom nivou, strašno nešto. Najstariji igrač koji je zaigrao na europskom prvenstvu je Gabor Kirali, legendarni Mađar koji je imao 40 godina i 86 dana kada je zaigrao za Mađarsku protiv Belgije 2016. godine. Za Mađarsku je skupio svega 108 nastupa, igrao je mnogim klubovima, dosta je po engleskoj igrao još tamo Crystal Palace, West Ham, Aston Villa, Burnley i tako dalje. I Njemačko je igrao jedan legendarni mađarske reprezentacije. Međutim, i njegov rekord će biti skinut vjerojatno na ovom europskom prvenstvu, budući da će Pepe, ako odigra zadnju utakmicu protiv Gruzije, imati 41 godinu, točno 5 mjeseci u zadnjem kolu po skupinama, tako da Pepe i Yamal rušu rekorde starosti i mladosti na ovom europskom prvenstvu. Sada je li to do nekakvih individualnih ekstrema ili se jednostavno nogomet zdravstvo u nogometu napređuje, tako da igrači mogu sve više i više
igrati duže i početi ranije, pa evo vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Najmlađi strijelac u povijesti europskih prvenstva je Johan Mladen, koji je zabio za Švicarsku protiv Francuske 2004. godine, ima je svega 18 godina i 141 dan. Dakle, to je momak koji je desni bek i u 2004. godine imao je čak 7 nastupa i 5 golova za švicarsku reprezentaciju, svega 18 godina i to kao desni bek. Kasnije karijere nije baš nastavila tim tonom, ostvario jednu solidnu karijeru koju je igrao najviše u austrijskoj nogometnoj lizi. S druge strane, najstariji strijelac u povijesti europskih prvenstava je Ivica Vastić, koji je zabio sa 38 godina i 257 dana za Austriju protiv Poljske 2008. godine. Svi znamo valjda ko je Ivica Vastić, možda i mlađi ne znaju, to je legenda austrijske nogometne reprezentacije hrvatskih korijena, napravio u Austriji strašnu karijeru, pogotovo u Sturmu gdje je imao 250 nastupa i 125 golova, ali karijeru jako dobro napravio i Austriji, Beč i Lasku i za austrijsku reprezentaciju za koju je nastupio u 50 utakmica. Također te 2008. godine kada su bili domaćini europskog prvenstva, Ivica Vastić bio i kapetan. Ajmo malo do vratara, najviše clean sheets na europskim prvenstvima imaju Van der Sar između 96. i 2004. i Casillas između 2004. i 2012. kada su imali po 9 susreta gdje su sačuvali mrežu čistom, svaka čast za njih, ali imamo još jednoga vratara kojega ćemo baciti ovdje, to je Petr Čeh, koji je vratar koji je primio najviše golova u povijesti europskih prvenstva, čak 21 gol je primio Petr Čeh i to malo baca ljagu na njegovu karijeru jer je bio izvanredan vratar, međutim češka obrana ipak nije bila na njegovom nivou, pa mu je dopustila da primi toliko golova. Najmlađi trener u povijesti europskih prvenstva je Srećko Katanac, koji je kada je trenirao Sloveniju 2000. godine imao 336 godina i 353 dana u susretu protiv Jugoslavije. Međutim, taj će rekord biti oboren 100% i to već u petak kada Njemačka na otvaranju igra protiv Švedske. Naime, Julian Nagelsmann, trener Njemačke, imati će 36 godina i 326 dana, čime će biti 27 dana mlađi od Srećka Kataneca, znači obaravo rekord već na otvaranju europskog nogometnog prvenstva, što je jedan jako dobar znak za uvod u Euro. A najstariji trener je irski trener Talijan Giovanni Trapattoni, legenda italijanskog nogometa, koji je u susretu Irske i Italije 2012. godine imao 73 godine i 93 dana. To je već nešto malo teže za boriti, jer mislim, ko je u te godine se upušta u ovakve ekstreme od utakmica na europskim prvenstvima, to samo ti malo fali da te srce povuče i ćao. A zanimljivo, najviše kartonirani igrač u povijesti europskih prvenstva nije niti jedan Pepe, niti jedan Sergio Ramos, niti nekakvi baš grubi igrač neke reprezentacije koja nastupa na svakom Euru, već je to legenda Grčke Georgios Karagounis, koji je skupio 8 kartona između 2004. i 2012. godine, što ga čini pa po kartonima najgrubijim igračem u povijesti europskih nogometnih prvenstava. Svako da ekipa Julian Nagelsmann može otvoriti šampanjac u petak bez obzira pobjedili Škotsku ili ne, jer će postati najmlađi trener u povijesti europskih nogometnih prvenstava. Jamal je vrlo blizu da skine 2 rekorda, čak najmlađi igrač i najmlađi strijelac u povijesti europskih prvenstva, dok Pepe čeka da skine rekord Ivice Vastića, postane najstariji igrač u povijesti koji je zabio pogodak na europskim prvenstvima i sigurno će skinuti Gabora Kiralija, koji je najstariji igrač u povijesti europskih prvenstava. Dakle, Pepe je sigurno, znamo, jako opasan ispred protivničkog 16-terca, tako da opasan je svukuda, samo što se tiče nogometa opasan je u kaznenom prostoru protivničkih igrača. Tako da već 3 rekorda imamo poljuljana da se skinu već na europskom prvenstvu, što nam daje još jednu dodatnu draž i jednu zanimljivost koja nas očekuje u sljedećih mjesec dana. Ekipa, bili ste prvih 11 i vidimo se u sljedećem videu.